Poštovani gledatelji, pratite novo izdanje tjednog pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Cryptoverse. Što reći nego, bilo je samo pitanje vremena. Američki predsjednik i njegov nekoć omiljeni milijarder Elon Musk ušli su u otvoreni sukob u kojem se sve manje biraju riječi, a plasiraju sve teže optužbe. Razlog? Takozvani veliki lijepi zakon, što je sintagma koju je znamo tko smislio, a kojim Bijela kuća želi povećati financiranje određenih sektora i podići gornju granicu američkog duga, ako bude potrebno. Duga koji je eksplodirao sa 329 milijardi iz 1966. na 36,9 bilijuna dolara, koliko iznosi danas. Dakle, radi se o povećanju od nevjerojatnih 100 puta. Naravno, ova je eskalacija između do jučer najbližih suradnika, koji su obojica prilično snažno involvirani u kripto, rezultirala padom tržišta u petak, iako je ranije stigla pozitivna vijest da su čelnici SAD-a i Kine imali dobar razgovor koji budi nade da će se trgovinski spor dvije supersile ipak okončati. Bitcoin je danas tako u jednom trenu zaronio na svega $100.400 na Bitstampu, da bi se tijekom dana ipak oporavio prema 104K, po koliko se trguje u trenu snimanja ove emisije. Altovi su po običaju zaronili i puno snažnije. Kratkoročno, za očekivati je i daljnju nestabilnost i volatilnost tržišta digitalne imovine, pogotovo bez jasnijih, konkretnijih katalizatora rasta, kojih trenutno nema. No dugoročno doista treba biti optimističan, jer BTC se sve jasnije pozicionira kao legitimni makro asset i inercijom vuče i ostatak kripta u mainstream. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. Kripto tržište završilo radni dio tjedna u crvenom, ali Bitcoin svega 7% udaljen od svog all-time high-a. Zamah jenjava, čekaju se katalizatori rasta. Bi li federalne rezerve mogle iznenaditi i spustiti kamatne stope ovaj mjesec? Rasplamsava se korporativna akumulacija Bitcoina. U igru sve snažnije ulazi i kompanija američkog predsjednika. JP Morgan otvorio vrata BTC ETF-ovima koji sada mogu funkcionirati kao kolateral za kredite. Ethereum ETF-ovi bilježe konstantne priljeve, jačaju on-chain metrike vodećeg alta, slijedili skori cjenovni proboj Ethera. Osnivač YouTube kanala Kriptoevolucija, Dejan Rogulja, donosi svoju tehničku analizu i prognozu toga što bi nas moglo čekati ovaj mjesec na kripto tržištu. A dok su se mediji zabavljali javnim šamaranjem najmoćnijeg i najbogatijeg čovjeka svijeta, rudari su iskopali 900.000 blok Bitcoina. Simbolična je ovo brojka za najdugovječniji i prvi javni blockchain, čiji je Genesis blok stvoren davne 2009. godine. Očekuje se da će se prekretnica od 1.000.000 blokova dosegnuti oko 5. mjeseca 2027. U što će BTC dotada izrasti, uopće teško prognozirati, ali gotovo je sigurno da će vodeći kripto u godinama koje dolaze postati, ako već i nije, ona nova hit klasa imovine. I zato je ovo trenutno kašljucanje tržišta zapravo potpuno irelevantno. Ali taj pad tržišta krajem tjedna nije dramatičan, iako su, kako to počesto biva, krenuli naslovi o slomu kripta i izazivanje bear marketa iliti medvjeđeg tržišta. Bitcoin je sa cijenom oko $104.000 svega 7% udaljen od svog rekorda nadomak 112K. I ne bi bilo uopće čudno da se nastavi konsolidirati u rasponu od 100 pa do $110.000, dok investitori ne probave negativne vijesti i nestanu s knjiženjem profita, dakle prodajom. A rasprodaja je primjetna. Prema analitičkoj kompaniji Glassnode, sve veći broj dugoročnih vlasnika BTC-a prodaje svoje udjele nakon što je vodeći kripto 22.5. dosegao all-time high. Kako kaže iz Glassnode-a, s dugoročnim vlasnicima koji postupno pojačavaju pritisak na prodaju, vjerojatnost kratkoročne korekcije nastavlja rasti, posebno u nedostatku snažnog katalizatora rasta koji bi Bitcoin odlučno gurnuo iznad sadašnjeg rekorda. Dodatno, znatan broj analitičara upozorava da bi se BTC mogao naglo srušiti za dvoznamenkaste postotne bodove ako ne izdrži podrška na $100.000.
Paradoksalno, iz iste kompanije, dakle Glassnode, ukazuju na to da je rasprodaji unatoč postotna ponuda Bitcoina na burzama pala na gotovo 7-godišnje minimume, odnosno ispod 11% ukupne ponude, prvi puta od 3. mjeseca 2018. godine. Značilo bi to da se sav prodajni pritisak praktički instantno apsorbira i da je potražnja puno snažnija. A to bi pak trebalo podrazumijevati neminovan rast cijene u budućnosti. No trenutno zamah očito jenjava i javlja se zabrinutost da bi u kratkom roku doista moglo doći do ponovnog testiranja nižih razina podrške. Opet, ako se to i dogodi, bit će to jednostavno dobra prilika za kupnju. Ulagači smanjuju razinu izloženosti viđenu u 5. mjesecu, a iz analitičke kuće CryptoQuant upozoravaju na signale da su hodleri počeli smanjivati rizik. Konkretno, signali uključuju odljev stablecoina s Binance-a koji je dosegao razine od $1 milijardu krajem prošlog mjeseca, a što obično znači smanjenje apetita za kupnjom digitalne imovine. Potom je tu pad interesa dugoročnih vlasnika Bitcoina i kontrastni obrasci akumulacije među različitim skupinama BTC voleta. Također, lipanj bi se mogao pokazati izazovnim na temelju povijesnih obrazaca, jer je, što se izvedbe tiče, u prosjeku drugi najlošiji za BTC nakon 9. mjeseca, što proizlazi iz smanjenog obujma trgovanja i likvidnosti usred ljetne letargije, godišnjih odmora, a samim time i niže aktivnosti na tržištu. No nakon ljeta slijedi poslovično snažan 4. kvartal u kojem ćemo, ako ne i prije, gotovo sigurno vidjeti nove cjenovne vrhunce za BTC. Danas vam u sponzorskom dijelu predstavljamo Fimex, vrhunsku globalnu burzu kriptovaluta koja nudi besprijekorno profesionalno okruženje za trgovanje. Osnovana 2019. od strane tima bivših rukovoditelja Morgan Stanleya, pokrenuta je kako bi osigurala učinkovitost institucionalne razine s jakim naglaskom na korisničko iskustvo, pouzdanost i zaštitu imovine. S globalnom bazom korisnika koja već premašuje 5 milijuna ljudi, Fimex nudi spot tržište i tržište izvedenica, podržavajući više od 470 kriptotrgovinskih parova s polugama i do 100x. Velika likvidnost, brza kupnja vašeg kripta karticama i bankovnim prijenosima, vrlo niske transakcijske naknade i potpuna sigurnost tek su neke od brojnih pogodnosti idealnih kako za početnike, tako i za iskusne trgovce. Fimexovo jednostavno, interaktivno i intuitivno sučelje također omogućava copy trading prokušanih trgovaca i automatizirano trgovanje botovima, a svi korisnici mogu se pridružiti tjednim promotivnim kampanjama i zaraditi nagrade trgovanjem te izvršavanjem zabavnih i edukativnih zadataka. Dodatno, i možda najbitnije, samom činjenicom da ste odradili 3 koraka potrebna kako biste uopće počeli trgovati, dakle KYC, depozit sredstava veći od 50 i prvu transakciju višu od 100 USDT-a, Fimex će vas nagraditi sa minimalno 20 pa čak do 4800 USDT-a. Pa zašto ne iskoristiti priliku i uzeti besplatni kripto? Korištenjem sigurnog linka za registraciju koji se nalazi u opisu ovog videa možete do tih svojih minimalno 20 USDT-a, a ujedno pomažete i da Fimex ostane dugoročni partner Cryptoversa. A sada je Fimex pokrenuo i jedno od najvećih trading natjecanja do sada, u kojem možete sa svojim timom pokušati osvojiti dio USDT-ova iz nagradnog fonda teškog $5 milijuna. Tim s najvećim povratom ulaganja osvojit će 60% nagradnog fonda, a tu je i mnoštvo drugih nagrada. Fimex, sinonim za sigurnost, pouzdanost, učinkovitost i širinu izbora za kriptoentuzijaste svih potreba uz korisničku podršku 24/7, 365 dana u godini. A eventualni katalizator mogao bi doći s makro strane. Konkretno, kroz smanjenje kamatnih stopa američkih federalnih rezervi, što bi donijelo dodatni kapital u financijski krvotok, pa posljedično i u kripto.
Iako se neki dežurni optimisti nadaju da bi Fed mogao sniziti stope već na sljedećem sastanku 18. ovog mjeseca, FedWatch alat CME grupe pokazuje da je gotovo unisono mišljenje tržišnih aktera da će kamate ostati na razinama od 4,25 do 4,5%, koliko iznose sada. Isti alat sugerira 2 rezanja do kraja godine, što bi trebalo dati dodatno gorivo tom, nadamo se, eksplozivnom posljednjem kvartalu. A snažan vjetar u leđa vodećoj kriptovaluti daje i globalna adopcija. Kompanije, institucije i nacije žele Bitcoin. Iako BTC ETF-ovi bilježe mješovite rezultate posljednjih nekoliko dana, u kojima se dakle izmjenjuju priljevi i odljevi, korporativna potražnja samo jača. A tu se u igru uključila i Media and Technology Group američkog predsjednika, koja je nakon što je prikupila inicijalnih 2,3 milijarde dolara, sada taj iznos podebljala za novih 12 milijardi. Svrha, naravno većinom kupnja BTC-a. Ista je kompanija aplicirala i za spot ETF pod imenom Truth Social, prethodno registriravši Truth Social Bitcoin and Ethereum ETF kao poslovni trust. To bi trebalo implicirati da prva obitelj SAD-a planira lansirati i ETF najvećeg alta. Dodatno, kad smo kod njezinih kripto biznisa, treba reći i da je World Liberty Financial DeFi projekt iza kojeg stoji prvi stanar Bijele kuće i njegovi sinovi, u srijedu plasirao masovni airdrop svog stablecoina USD1 za oko 85.000 onih koji su kupili upravljački token Liberty Financiala. Pa ako ste jedan od njih, provjerite svoj wallet. Svaki novčanik dobio je 47 USD1 stablecoina, što je referenca na poziciju 47. predsjednika Sjedinjenih država. Inače, USD1 je trenutno 7. najveći stablecoin po tržišnoj kapitalizaciji, unatoč tome što je lansiran tek u 4. mjesecu. Ko će znati zašto? No šalo na stranu. Kupovali su BTC ovaj tjedan i oni svima u kripto svijetu dobro znani protagonisti. Strategy Michaela Saylora je s tržišta skinuo za njih simboličnih 705 komada za 75 milijuna dolara. Sada Strategy ukupno drži 580.955 bitcoina, što predstavlja gotovo 3% svih do danas izrudarenih BTC-ova. No najavio je Strategy i da planira prikupiti novih gotovo milijardu dolara putem ponude dionica, a kako bi financirao dodatne kupnje vodeće kripta. Metaplanet, japanska tvrtka koja kopira Strategyjovu strategiju akumulacije, dodaje u svoju bilancu novih 1088 komada, čime je ukupna količina njegovih udjela porasla na 8888 BTC-ova i Metaplanetu osigurala mjesto među 10 najvećih korporativnih vlasnika Bitcoina. Japanska kompanija sada kreće s radikalnim ubrzanjem gomilanja i postavila si je cilj akumulirati 210.000 bitcoina do kraja 2027. što bi bilo jednako 1% ukupne ponude BTC-a. Trenutno postoje 144 tvrtke koje su usvojile neki oblik Bitcoin trezora, od kojih je njih 114 izlistano na nekoj burzi. Institucionalna potražnja i veće korporativno vlasništvo BTC-a sugeriraju da vodeći kripto doista prelazi iz spekulativne imovine u standardnu komponentu raznih portfelja. Dakle, stalan porast broja velikih vlasnika ukazuje na to da institucije tretiraju alokacije Bitcoina kao stratešku odluku. A s obzirom da je tome tako, bankarski titan s Wall Streeta, JP Morgan, predvođen kriptoskeptičnim i kritičnim Jamieom Dimonom, nije imao druge nego da otvori vrata BTC ETF-ovima koji sada mogu funkcionirati kao kolateral za kredite. Banka će početi uzimati u obzir kripto udjele klijenata u izračunima neto vrijednosti i likvidnosti, tretirajući ih slično tradicionalnoj imovini poput dionica, nekretnina i umjetnina prilikom procjene njihove sposobnosti zaduživanja. I to je jedna velika vijest, jedna velika pobjeda digitalne imovine, prije svega naravno Bitcoina, nad zatvorenim svijetom tradicionalnih financija, jedna od najprepoznatljivijih personifikacija koji su upravo JP Morgan i Jamie Dimon.
I dok se čeka da se zveckanje ekonomskim oružjem oko carina potpuno smiri i strasti oko prekida veze dva dojučerašnja bliska suradnika zamru, pa time dođe do stabilnosti na tržištu, altovi i dalje traže svoje kupce. Zaziva se povratak ili ponovni dolazak maloprodaje u kripto. No, treba imati na umu da bi se ovaj ciklus mogao prilično razlikovati od onih prošlih. Ono što se općenito događalo jest da bi se, nakon što bi Bitcoin dosegao lokalni vrhunac, novac slijevao u Ethereum i ostale velike projekte. Potom bi selio u one srednje tržišne kapitalizacije i naposljetku u mikrokepove. Ovaj puta, barem za sada, Bitcoin je zauzeo potpuno fokus investitora ulaskom u mainstream, prvenstveno nakon lansiranja ETF-ova. No možda upravo ETF-ovi, ali i oni altcoina, budu ta prekretnica koja će privući kapital i prema BTC-ovoj mlađoj braći, a oni bi trebali stići krajem godine. A ako pogledamo prema altovima, ono što ohrabruje, unatoč ovotjednom padu, jest buđenje Ethereuma, koje je uvijek bio svojevrsni pokretač ili predvodnik alt sezone. Zanimljivo je primijetiti da za razliku od BTC-ovih, Ethereumovi ETF-ovi bilježe konstantne i stabilne priljeve. Naravno, znatno manje od Bitcoinovih, ali u utorak su primjerice iznosili čak $109,5 milijuna. Što se on-chain podataka tiče, primjetan je porast aktivnosti na mreži, pri čemu su prosječne naknade porasle za 150% u odnosu na prethodni mjesec. A to povećanje pojačava mehanizam sagorijevanja, smanjujući inflacijski pritisak Ethera, što je naravno dobro za cijenu. Baš kao što je dobra i činjenica da je količina Ethera na burzama, slično Bitcoinu, pala na najniže razine u 7 godina. Dodatno, očekuje se da bi Američka komisija za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC, mogla uskoro odobriti stejkanje Ethereum ETF-ovima, što će ih učiniti znatno atraktivniji za investitore s obzirom na dodatni pasivni prihod koji staking donosi. Ovotjedna pak izvedba nije sjajna i Ether bilježi minus od 3,2% sa cijenom nešto višom od $2.500. XRP je u padu 0,7% na $2.18. Armija fanova i ulagača u Ripple Coin također se nada svom spot ETF-u koji bi onda trebao gurnuti XRP na nove rekorde. I dok velika većina, ili konkretno 93% kladioničara na Polymarketu, vjeruje da će on biti odobren ove godine, ostaje upitno kakav će interes pobuditi. Naime, Futures ETF XXRP, lansiran u 4. mjesecu, bilježi pad priljeva od 98% u 3 tjedna. BNB se trguje po $651 s padom od 2,9%. No dobar je dio analitičara optimističan što se daljnje kretanja cijene tiče, jer BNB Chain svjedoči naglom porastu broja transakcija, a nadolazeći Maxwell hard fork mogao bi biti dodatan katalizator za još jedan bikovski proboj. Maxwell će integrirati komponente umjetne inteligencije i donijeti dodatna poboljšanja skaliranja, povećavajući konkurentnost BNB Chaina. Binance blockchain je upravo imao svoj najaktivniji tjedan u više od godinu s impresivnih 123 milijuna transakcija u proteklih 7 dana. Solana je u tjednom padu čak 6,7% i ruke mijenja po $151. Douže očekivano najgori performer u top 10 s obzirom na razvoj događaja oko njegovog glavnog promicatelja Ilona Muska, samoprozvanog Dogefather-a. S minusom od 11,4%, najveći je meme na 18 centi. Jedini kripto od ovih najvećih, koji je u plusu ovaj tjedan, je Tronov TRX sa cijenom od 27 centi, a Cardanova ADA je na 66 centi uz pad od 5,4%. Što se najvećih dobitnika u top 100 tiče, ljestvicu predvodi Sky, a slijede Quant, Hyperliquid, SPX i Tronov Coin. Gubitnici tjedna su Tokenize Exchange, potom Jupiter, Virtuals Protocol, Stacks i Injective. A kao drugog sponzora današnje emisije predstavljamo vam Solaxi, projekt koji je u pre-sale-u već prikupio nevjerojatnih više od $42,5 milijuna i koji bi trebao postati prvi Layer 2 na Solani, dakle rješenje za skaliranje koje će poboljšati Solaninu skalabilnost i učinkovitost. Ovo naravno nije financijski savjet niti nagovor na kupnju. Solana je, kao što je poznato, postala žarište mimova zahvaljujući svojim brzim transakcijama i niskim naknadama.
ali s tom popularnošću dolazi i zagušenje mreže. I tu uskače Solaxi koji djeluje poput turbopunjača za Solana blockchain. Omogućuje veće brzine, niže troškove, čak ispod centa po transakciji i glatko cjelokupno iskustvo za trgovce, posebno u vrijeme najvećeg prometa kada svi trguju najnovijim meme tokenima. Prema Solaxi white paperu planira se koristiti tehnika grupiranja transakcija gdje se više transakcija može obraditi izvan lanca prije nego što se potvrde i finaliziraju na glavnoj mreži Solane. Dodatno, Solaxi će ponuditi kompatibilnost s više lanaca povezujući Solana i Ethereum ekosustave. S obzirom na inovativno rješenje koje nudi, Solaxi se prometnuo u jedan od vodećih projekata u pre-sale-u i stvorio veliku zajednicu koja samo na X-u broji 77.000 followera. A ona će sasvim sigurno i rasti kako će se projekt razvijati, a pogotovo nakon listanja tokena koje je planirano i na DEX-ovima, ali i na centraliziranim burzama, što je naravno odlično za projekt. Treba reći kako Solax tokene možete istekati s trenutnim godišnjim prinosom od 95%. Sve u svemu, ako tim ispuni obećanja, Solaxi ima svijetlu budućnost. Solaxijeva kombinacija skalabilnosti, interoperabilnosti i poticaja za staking čini ga privlačnim projektom za ulagače koji traže dugoročne prilike na kripto tržištu. Tokene možete kupiti putem službene stranice, link na koju se nalazi u opisu ovog videa, i to koristeći Ether, BNB, USDT ili Sol i USDC na Solana blockchainu. A sad već polako tradicionalno svoju tehničku analizu i prognozu mjeseca i očekivanja na kripto tržištu donosi Dejan Rogulja, osnivač YouTube kanala Kripto Evolucija, koji, ako još niste, obavezno morate zapratiti. Jednostavno jer kanal je odličan. Dejane, izvoli. Pozdrav i hvala na pozivu. Bitcoin je prošli mjesec ispunio moja očekivanja za koje smo i rekli u prošlom mjesecu da su od 100 do 102 tisuće dolara, dok sve iznad toga smatram bonusom. Bitcoin nas je nagradio i zaključio mjesec iznad 104 tisuće dolara i tako ostvario i najvišu mjesečnu zaključnu cijenu ikada. Sad se postavlja pitanje što očekivati od ovog mjeseca te kako gledati na trenutnu cijenu, pa idemo redom. Za početak idemo vidjeti što nam je rekla svijeća prošlog mjeseca. Dakle, sada gledamo mjesečni prikaz, svaka ova svijeća predstavlja jedan mjesec. Kao što vidite, imali smo ovaj fitilj prema gore, poprilično velik, ne zabrinjavajuće, ali poprilično velik. Dakle, nije nešto kao ovaj, što pokazuje da su malo bikovi izgubili snagu ili ti kupci i naravno tu jedan pritisak prema dolje. Ne nužno nešto strašno, ako pogledamo imali smo sličnih situacija pa smo rasli. Evo možemo tu svijeću poistovjetiti recimo sa ovom. I vidite da smo nakon toga i dalje rasli. Ali definitivno nam je nešto nagovijestilo. Što se i pokazalo onda i eto ovih dana smo doživjeli tu neku korekciju koja u biti kad pogledate malo bolje trenutno izgleda prilično mala, ništa posebno i sasvim nešto realno, jer ako pogledate ove zaključne cijene i kad bi ovdje povukli jednu liniju, vidite da je odlično upravo testirala nju i vrlo važnu podršku od oko 100 tisuća dolara, što je dosta psihološki važna. Kad prebacimo na tjedni prikaz cijene gdje svaka ova svijeća predstavlja razdoblje od jednog tjedna, potrebno je isto tako skrenuti pažnju na to da je ovo Bitcoinu bilo itekako važno, dobro, potrebno. Uglavnom, Bitcoin je imao rast od 7 tjedana za redom i jednostavno morao je malo doći k sebi, malo uzeti zraka, dakle cijelo tržište, da se ne pregrije prebrzo. Tako da testiranje ovih cijena i ove podrške od 100 do 102 tisuće dolara je itekako dobro i zdravo za Bitcoin. Ali isto tako, volio bih vam skrenuti pažnju i na eksponencijalnu prosječnu pomičnu cijenu za 21 razdoblje, odnosno EMA 21, koja je ovdje označena ovom žutom linijom. I ona se upravo nalazi nešto ispod 95 tisuća dolara. To je nešto što bi u najgorem slučaju još uvijek bilo
prilično bullish za Bitcoin, tako da dok god je Bitcoin iznad $95,000, ja sam i dalje bullish. No što očekivati baš od ovog mjeseca? I eto, podijelit ću sad s vama još neka svoja razmišljanja. Po pitanju sezonalnosti, 6. mjesec u godini jedan je od najgorih mjeseci za kretanje cijene Bitcoina, odnosno njen rast. Jedino su od njega gori povijesno 8. i 9. mjesec, što možete vidjeti ovdje prema stranici Bitcoin Monthly Return. No, htio bih vam skrenuti pažnju na jedan podatak, a to je da kada pogledamo malo bolje taj 6. mjesec, možemo uočiti nešto vrlo zanimljivo. Da su te negativne godine bile jedino prije ovih zadnjih 2013. i 2018. Ove sve ostale negativne godine, odnosno negativni mjeseci, su u godinama koji su iz prošlog ili ovog bull marketa. I s time naravno da je 2018. ujedno bila godina kada je bio bear market. Tako da jedina od prije godina bull marketa bio je 6. mjesec daleke 2013. Tako da bi ovaj podatak 6. mjeseca trebalo ipak uzeti sa jednom zadrškom, po mom skromnom mišljenju, i možda ništa ne bi bilo čudno i neobično očekivati da će ovaj mjesec biti pozitivan za cijenu Bitcoina. No dok je Bitcoin odradio sasvim solidno, altcoini su naišli na malo veću prepreku, što nam najbolje pokazuje i kralj altcoina Ethereum. Ono što je dobro, da je i dalje iznad $2400, odnosno zaključuje ove veće vremenske intervale, kao što je ovdje tjedni, iznad $2400. No čak i da padne nešto ispod, ne bi bio kraj svijeta, ali definitivno ga ne želimo vidjeti ispod nekih cca $2200. To je što se tiče donjeg dijela. Što se tiče gornjeg dijela, svakako ga naravno želimo vidjeti iznad $2700, što smo još davno označili kao važan otpor. Ono što svakako treba uzeti u obzir, i ovo je stvarno, možemo reći, jedna velika borba za Ethereum. Pogledajte malo ove 3 svijeće ovdje. Osim ovog tjedna, dakle unazad ova protekla 3 tjedna, pogledajte koliko su ovo tanka tijela ovih svijeća, odnosno da se kreću između cca 2500 i 2550 cca, znači unutar $50-100 se zaključuju ove cijene. Pokazuje da je stvarno velika borba između kupaca i prodavatelja upravo na ovim cijenama. Što nije uopće čudno, jer ako uključimo ključne prosječne cijene od EMA21, gdje vidimo da ju itekako lijepo respektira cijena Ethereuma, isto tako uključimo li 200-tjednu prosječnu cijenu označenu ovom crvenom linijom, možete uočiti da i nju prilično dobro respektira. Imamo dvije jake prosječne cijene koje reagiraju kao podrška i isto tako imamo na suprotnoj strani 50-tjednu prosječnu cijenu koju smo označili ovom zelenom linijom, koja predstavlja izuzetno jaki otpor. Tako da je ovdje stvarno velika borba i po mom skromnom mišljenju ovo mora uskoro negdje puknut. Kako uvijek treba uzeti neku stranu, moja strana i moje mišljenje je još uvijek bullish po tom pitanju i mišljenja sam da ćemo uskoro vidjeti Ethereum na cijenama od barem oko $3000. Što se tiče ostalih čartova, danas bi još podijelio sa vama Crypto Total Market Cap bez Bitcoina i Ethereuma, dakle predstavlja tržišnu kapitalizaciju svih kriptovaluta bez tržišne kapitalizacije Bitcoina i Ethereuma, i ono što možemo ovdje uočiti da i dalje radimo niže vrhove još od vrha iz 12. mjeseca prošle godine, što kad bi ovdje ovako pustili možemo uočiti kao da je u jednom silaznom trendu. Ono što svakako ne želimo izgubiti da bi i dalje bili bullish po pitanju altcoina jesu sljedeće stvari, a to je SMA 50, dakle ovo govorimo o tjednom čartu, tjednom prikazu,
i definitivno ne želimo zaključiti tjedan sa vrijednosti ispod ove zelene linije koja predstavlja 50-tjednu prosječnu cijenu. Isto tako koja se trenutno poklapa sa vrhom iz proljeća 2024. I ako ovdje povučemo ovako liniju, vidite da se prilično podudaraju. Dakle, to je nešto što definitivno ne želimo izgubiti da bi i dalje bili bullish i dalje bi radili po tome viša dna. Dakle, ako gledamo ovo dno i potencijalno recimo ovdje novo dno, a ovdje je novi vrh. Ono što će nam potvrditi da su bikovi preuzeli kontrolu jest da probijemo upravo ovu strukturu, dakle što prije da prođemo negdje cca iznad 900 milijardi američkih dolara za tržišnu kapitalizaciju ostalih kriptovaluta bez Bitcoina i Ethereuma. Dakle, da rezimiramo, u konačnici sam bullish i u ovom mjesecu za Bitcoin, dakle imam pozitivna očekivanja. Isto tako, dok god Bitcoin drži cijenu iznad $100,000, pogotovo zaključno na većim vremenskim intervalima, mišljenja sam da će i altcoini početi opet rasti. Eto, toliko od mene. Hvala vam na pažnji. Eto, Dejan je bullish, pa zašto ne bi bili i mi? Dejane, puno ti hvala na uvijek odličnom osvrtu. Dakle, svakako se pretplatite na kanal Kripto Evolucija i pratite Dejanove analize na gotovo dnevnoj bazi. A ujedno bi ovo bilo sve od nas za ovaj tjedan. Slobodno se, ako još niste, subscribe-ajte i na naš YouTube kanal. Nećemo se ljutiti. Možete nas pratiti i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.